Ova subota uistinu je bila posebna za djecu i roditelje. Naime, u sklopu obiteljskog dana organiziran je maštoviti nadasve zabavan program. Tako su okupljeni mogli uživati u kreacijama balon majstora koji je svojim spretnim rukama uspio oblikovati cvijeće, šešire, mačeve, pse, a sve po željama onih najmlađih. Koliko dugo već to radite? 30 sekundi. Ne, pitam koliko se dugo bavite ovim poslom, ovim zanimacijom? Danas sam došao u 10 sati. Inače, šašav kao i uvijek, ali ozbiljno je pitanje i na mjestu. Mislim da je 20 godina. 20 godina. Ili 21, dakle punoljetno već. Hopa, cupa, cijelu noć je bilo. A da je bilo veselo, dokazuju i glazbene želje koje su se u subotu svima rado ispunjavale. Isto tako taj dan mogli ste biti ono što zapravo i želite. Mogli ste oslikati lice i tako barem nakratko postati omiljeni lik iz bajki. Iva, kako napreduje? Jako dobro. Gužva je? Je. Što se najčešće traženo? Svega pomalo. Od konjića do morskih pasa. Svega. I ništa ti nije teško? Nije. Reci mi ti svoje ime. Ema Vučinić. Ema, što si poželjela danas oslikati na lice? Morskog psa. Jesi li možda gledala prethodno kako ova naša majstorica šminke oslikava drugu djecu? Nisam. Nisi? Ali ćeš joj se propustiti u potpunosti. Da. Dora, što si poželjela oslikati na lice? Poželjela sam jednoroga. A dajte mi vi recite s kojim bojama se to radi? Boje za tijelo, za lice. Dakle, oni se ispiru vodom. Tako je. I koliko su dugotrajne, ostaju cijeli dan postojane? Pa, postaju do tih ne opere kiša. Svakako, kulminacija ovog dana je nastup mladog Jana Samardžije. On je inače učenik 7. razreda osnovne škole Grabrik i 6. razreda glazbene škole. A svojim majstralnim glasom oduševio je sve nas. A gitara moja, kada meni svira, ona meni tada uspomene dira. Gledao sam kako ona trči bosa, imala je pogled bistar kao rosa. Ona meni kaže, sve u svemu, svi smo se prekrasno proveli i veselimo se idućem obiteljskom danu u Karlovcu. Ovo je stalno za kameru. O mia patria si bella e perduta, o membranza si cara e fatal. Vati, perché mu tandalsa lice pendi, le memorie ne pelto raccendi, ci fave del tempo che fu. Soli mai fatti.
cento che ne in fondo al patire virtù. Završna radionica u sklopu đačkih ljetnih dana bila je dramsko-scenska, a nama je svakako bila jedna od najzanimljivijih. Ukupno 14 djece odazvalo se prošli tjedan, a sve ih je obučila voditeljica Tatjana Basar. To je kazališna radionica, dramsko-scenska radionica. Ovaj put radimo sa lutkama, radimo dva igrokaza, a ako se pokažu djeca zainteresirane, onda ćemo još jedan treći napraviti. Vrhunac ovog našeg truda, nadam se da će biti 1.9. kada ćemo imati popodne i dodjelu priznanja i doći će nam kolege sa Filozofskog fakulteta, studenti bibliotekarstva, pa će oni nama isto tako ispričati neke svoje priče, a mi ćemo njima kao poklon i dobrodošlicu odglumiti igrokaze. Ovog puta djeca nisu sama izrađivala lutke, no ipak su pričali o izradi lutaka te o samoj vrsti. Taj proces usvajanja osnovnih stvari značajnih za lutkarsku predstavu ima svoje određene etape. Tako oni nisu odmah dobili lutke, već su prvo dobili tekst prilagođen njihovom temperamentu i dobi. Uglavnom, to su ginjol lutke, a nešto ima ih štapnih. Svaki dan počeli su sa govornim vježbama, tako da su djeca slobodno mogla osloboditi svoje glasove i time lutki udahnuti život. Evo sad upravo radimo ogledalce i radimo Djed i repu, a nadam se da ćemo iza toga i plesnu haljinu žutog maslačka. A evo kako se djeci svidjela radionica. Naše je bilo ogledalce, a njihovo je bilo Djed i repa. Da li se bilo teško uživiti u ulogu sa lutkama? Pa baš ne. Kako ste dali lutki duh? Što je bilo potrebno za napraviti? Pa malo vježbe i truda. Evo primjera kako se na kreativan i maštovit način može naučiti svašta. Danas ćemo reći nešto o slobodnom vremenu u obitelji i sa obitelji. Mnogim zaposlenim roditeljima, kad kažemo slobodno vrijeme, to im zvuči poput nedostižnog luksuza. Ako se uzme u obzir radno vrijeme koje većina roditelja provodi na svom radnom mjestu, ali i obaveze i aktivnosti koje imaju djeca, pogotovo školska, onda možemo reći da je prisutno jedno značajno pomanjkanje slobodnog vremena, vremena koje bi obitelj trebala provesti zajedno. Možemo nabrojiti veliki broj i opravdanih i neopravdanih razloga zbog kojih igra, druženje i razgovor unutar svoje obitelji rijetko su na listi prioriteta. I zbog čega te aktivnosti u tjednu zauzimaju zapravo jednu malu količinu vremena. Naime, slobodno vrijeme provedeno sa obitelji važno je za komunikaciju i za razvoj kvalitetnih odnosa u obitelji. Na taj način razvijamo povjerenje, bliskost, povezanost. A to su osnovni čimbenici zajedništva, ljubavi, podrške za kojim teži svaki roditelj, a i svako dijete. A upravo takve odnose moramo graditi dok su djeca još mala i dok su im roditelji centar svijeta. Dijete od najranije dobi ima potrebu i želju provoditi vrijeme u igri i u drugim aktivnostima sa svojim roditeljima. Mnogi roditelji pogrešno smatraju da boraveći u istoj prostoriji sa svojim djetetom, dok kuhaju, gledaju TV, čitaju novine ili nešto, kvalitetno provode vrijeme sa svojim djetetom. No to nije tako. Dijete osjeća kad mu se roditelj ne posveti u potpunosti, te kada nema direktnu i nepodijeljenu pažnju roditelja koju ono i želi i treba. Stoga je važno da roditelji znaju kako bit kvalitetno provedenog vremena sa svojim djetetom nije koliko, već kako provode vrijeme sa djetetom. Cilj nije biti stalno prisutan roditelj, već je važno da svom djetetu pružimo potporu
i potpor i podršku onda kad je to potrebno, da dijete zna kako uvijek može računati na svoje roditelje. Važno bi bilo da roditelji tijekom dana zapravo osiguraju jedan dio vremena kada će biti posve posvećeni svome djetetu. U to vrijeme roditelji neka ne čitaju, neka ne gledaju televizor, neka ne vode međusobne duge razgovore, neka ne zakazuju posjete, druženja. U to vrijeme dijete je sigurno da će imati jednog ili oba roditelja za igru, za pitanja, maženje, druženje, odnosno da će imati svu njegovu pažnju samo za sebe. Na taj način se mogu spriječiti i različita neprikladna ponašanja djeteta, jer djeca svojim nemirom, plačem, lupanjem po podu, deranjem i slično zapravo pokušavaju privući pažnju roditelja koju nemaju, a takvu pažnju i trebaju i žele imati. Kvalitetno vrijeme sa djetetom najbolje je provoditi uvijek u isto vrijeme dana. Kada to nije moguće, djetetu treba najaviti promjenu vremena i održati obećanje u zakazano vrijeme. Inače, nije dobro djeci davati obećanja za koja nismo sigurni da ih možemo održati, jer ćemo ih tako iznevjeriti. A to može dovesti i do narušavanja samopouzdanja djeteta. Dakle, nemojte obećavati ono što ne možete ispuniti. Ako ste i zaposleni, probajte pronaći barem pola sata za svoje dijete. Neka to vrijeme bude bez pritiska, bez žurbe, bez pogledavanja na sat. Provedite vrijeme sa svojim djetetom. Porazgovarajte, prošećite, poigrajte se. Neka dijete osjeti da to činite zato što to želite, a ne zato što to morate. Zajedno sa cijelom obitelji možete sastaviti i tjedni ili mjesečni kalendar obiteljskog vremena, te u njega upisujte neke planirane obiteljske događaje. Stavite ga na vidljivo mjesto i onda se potrudite da se pridržavate tih planiranih zajedničkih aktivnosti. I nemojte izmišljati razloge zašto nešto ne biste napravili. Kako provesti slobodno vrijeme sa svojim djetetom? Razgovarajte sa svojom djecom. Kad god pronađete vremena, iskoristite ga za kvalitetan i iskren razgovor sa djetetom. Bilo da ga vodite u vrtić, kad zajedno idete u dućan, dok se vozite u autu. Govorite o sebi, o svom danu, sve što morate tog dana obaviti i onda dogovorite vrijeme sa djetetom kada možete se zajedno zapravo naći bez pritiska i igrati se, recimo. Isto tako, govorite djetetu, sjetite se tada i poslušati ono što vam dijete ima za reći. Ukoliko svakodnevno djeci postavljamo ista pitanja, budite sigurni da ćemo dobiti gotovo svakog dana iste odgovore. I to najčešće onakve odgovore kakve želimo čuti. Zato dopustite djeci da govore o sebi, o svojim brigama, o tome što vole činiti, kako se vole igrati, kako su provela dan. To je važno za izgradnju jednog otvorenog i jednog poštenog odnosa. A također se stvara i atmosfera u kojoj djeca su slobodna započeti bilo koju temu. Dakle, nemojte previše postavljati pitanja. Neka dijete pokuša voditi razgovor. Potaknite dječju znatiželju i interese tako što ćete mu postavljati pitanja zašto ili kako, i to pomaže djeci da nauče izražavati svoje misli i osjećaje. Stvorite vrijeme za igru. Kad imate više vremena, sa cijelom obitelji poigrajte neku od društvenih igara, recimo Čovječene ljutise, Pictionary i slično. To su vrlo vrijedne igrice jer one razvijaju mišljenje, pažnju, pamćenje, zaključivanje,
ali i poštivanje pravila, jer se uvažavaju drugi igrači te se dijete uči vladati vlastitim emocijama. Obične igre poput igara sa riječima možete igrati na neobičnim mjestima. Recimo tijekom vožnje automobilom, u čekonici kod zubara, u trgovini, na putu do škole, vrtića, u šetnji, slično. Govornim igrama se osim govora razvija zaključivanje, pamćenje i koncentracija, a istovremeno bogatimo rječnik. Recimo igre ono na slovo, kalodont, pa započni sa posljednjim slogom, pantomima i slično. Čitajte svom djetetu. Čitajte svome djetetu od najranije dobi, već i prije navršene prve godine života. Kada je to moguće, razgovarajte sa djetetom o tome što ste pročitali. Dakle, razgovarajte o pročitanom, prepričavajte priče, igrajte se pričama. Recimo, zamijenite imena ili likove, pa će onda Snjeguljica biti zla, a Mačeha dobra ili slično. Zamislite neki novi završetak priče ili ispričajte bajku u sadašnjem vremenu. Odredite vrijeme za čitanje. Naprimjer, vrijeme prije spavanja ili prije popodnevnog odmora. I onda uživajte u prisutnosti koja se na taj način postiže između vas i vašeg djeteta. Možete se dogovoriti i unutar obitelji da se roditelji izmjenjuju u čitanju. Naprimjer, subotom čita tata, nedjeljom mama ili obrnuto. Također i cijela obitelj može uzeti jedan sat obiteljskog čitanja. Pa kroz taj sat vremena neka svako čita svoju knjigicu ili novine ili časopis, nije bitno, a onda na kraju zapravo porazgovaramo o tome što se svakog od nas dojmilo, što je svaki od nas pročitao. Posjetite sa djetetom gradsku knjižnicu. Posudite nešto novo za čitanje. Ovakve aktivnosti razvijaju interes za čitanjem. Stimuliraju razvoj govora, jezika, pomažu povećanju koncentracije, pažnje i znatiželje. Obiteljska putovanja su također važna. Organizirajte obiteljske izlete, putovanja na more, selo, na skijanje ili gdje vam se god sviđa i gdje ćete se osjećati ugodno. Kad idete na godišnji odmor, organizirajte ga tako da možete sa sobom povesti djecu. Nemojte ih ostavljati na čuvanje bakama i tetama, djedovima i slično. Djeca su dio obitelji i kao takvi oni od malena moraju biti uključeni u sve obiteljske aktivnosti, pa tako i obiteljska putovanja. Uživajte u godišnjem odmoru. Provedite ga tamo gdje nema TV-a, TV igrica, kompjutera i ostalih čuda tehnike. Organizirajte izlete, obiteljske igre, budite jedni s drugima, posvetite vrijeme stvaranju zajedništva u obitelji. Isto tako školski praznici pružaju mogućnost da obitelj provede više vremena zajedno, da roditelji poboljšaju komunikaciju i odnos sa svojim djetetom. To bi vrijeme trebalo omogućiti razgovor o zajedničkim temama i o zajedničkim korisnim aktivnostima. Vrijeme zajedno možete provesti i u zajedničkim kućanskim poslovima. Kućanski poslovi su produktivan način da podučite dijete odgovornosti. Ti poslovi trebaju naravno biti u skladu sa djetetovim uzrastom. Možete recimo zamoliti dijete da vam pomogne u pripremi ručka, kolača, da ukrasi stan recimo za neke praznike. Može napraviti recimo popis za trgovinu, obaviti trgovinu, nešto pridržati, dodati, pokupiti. Ovakve aktivnosti omogućuju djeci da se osjećaju odgovorno, a isto tako ona razvijaju jednu bolju komunikaciju i timski rad. Obiteljski hobiji su isto tako odličan način da se zajedno provede slobodno vrijeme.
Bilo da je to kuhanje, pecanje, odlasci na utakmice, bavljenje vrtlarstvom, voćarstvom, njega cvijeća, izrađivanje predmeta, vožnja biciklom, ne znam šta bi mi još moglo pas na pamet. Dakle, planirajte obiteljski izlazak. Recimo, priredite piknik, posjetite park, odite u vožnju biciklom, šetajte šumom, posjetite zoološki vrt, muzej. Bavite se sportom. Zajedničke aktivnosti važne su za razvoj djeteta, a sport osobito jer ne samo da se jača tijelo, već se pomaže i u izgrađivanju ličnosti, u povećavanju motivacije i upornosti djeteta. Uključite se u aktivnost svog djeteta. Kad odvedete dijete u kino, kazalište, na koncert, na klizanje ili neku kreativnu igraonicu, nemojte ga ostaviti samog i na čuvanju tetama koje tamo rade, nego budite s njim i sa njim podijelite to iskustvo. Nakon, recimo, zajedničkog uživanja u predstavi, porazgovarajte o tome što ste doživljeli, podijelite utiske. Na taj način ostajete uključeni u djetetov život. A to će vam biti važno kada dijete krene samo sa svojim društvom u kino ili na neke druge aktivnosti. Posjetitelji Karlovačkih dana piva mogli su uživati u bogatom programu koji je svake večeri organiziran na dječjoj pozornici. Od 18 sati pa sve do 19.30 ova djeca imala su prilike pogledati predstavu Klaunovska posla. Svi su s oduševljenjem gledali maštarije ovog klauna, a i roditelji su se rado odazvali sudjelovanju. Cijeli tjedan također možete razveseliti svoje dijete i pratiti ga na predstavi, jer ovo je svakako jedna od novina Dana piva. Pa bravo, gospođo Denisa, pa jako ste dobri. Aj, stavite rukicu, pokažite svima šta ste napravili. A ja je snijela. Aj, bacit ću ja, stavit ću u vrećicu, evo, dobro. I nestala je mara mi, čarapa. Niče. Dobro, dobro, evo ga, dobro je, samo malo. A zašto je stalno kod tebe? Pa ja stavim u svoju vrećicu i nestala. Aj, ja. A zašto stalno pada? Aj!